Dubravka Šuica imenovana potpredsjednicom Europske komisije. Pripao joj resor demokracije i demografije. Donosimo izjave predsjednika Hrvatske vlade i novoizabrane predsjednice Europske komisije. Samo dvije gradske tvrtke imaju osobu službeno zaposlenu u odnosima s javnostima. Riječ je o Vodovodu i odnedavno Libertasu. Iz grada poručili kako su radom ovih djelatnika zadovoljni. Donosimo razgovor s njima. Dubrovnik bi sljedeće godine mogao dobiti glazbenu akademiju. Razgovarali smo s ravnateljem umjetničke škole Luke Sorkočevića, Slobodanom Begićem, koji nam je otkrio koliko će se studenata primati i za koja usmjerenja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Dubravka Šuica nova je potpredsjednica Europske komisije, te će ujedno biti i povjerenica zadužena za demokraciju i demografiju. Veliko je to priznanje za Hrvatsku, istaknuo je na izvanrednoj konferenciji za medije u Zagrebu predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković. Novoizabrana predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen na predstavljanju svojih povjerenika i dodijeljenim ih portfelja osvrnula se na resor Dubravke Šuice te izjavila da njenim izborom komisija želi donijeti novi poticaj europskoj demokraciji i demografiji. Ona zna kako gradovi i regije funkcioniraju, vrlo ih dobro poznaje. Bila je gradonačelnica Dubrovnika, zastupnica u Europskom i Hrvatskom parlamentu i dolazi iz naše najmlađe države članice. Povodom Šuičinog imenovanja predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković u Zagrebu je organizirao konferenciju za medije na kojoj je kazao kako je Šuica dobila izrazito važan resor u čemu on vidi i priznanje hrvatske snage u Europi. Ovo što smo danas doživjeli je prvo strateško priznanje snazi Hrvatske kao najmlađe članice koja je dobila jedno od mjesta potpredsjednika Europske komisije. Vrlo je važno da hrvatska javnost, hrvatski građani razumiju težinu Republike Hrvatske nakon samo 6 godina članstva i nekoliko mjeseci u Europskoj uniji. To je prva poruka. Druga je poruka portfelja, dakle demografija, i s druge strane demokracija. Plenković je naglasio i kako je to potvrda snage Hrvatske i plod razgovora s predsjednicom komisije Ursule von der Leyen. Šuica će voditi i konferenciju na temu budućnosti Europe. Ta konferencija će biti uključiva, saslušati će stavove europskih građana, europskih država, europskih institucija, akademske zajednice, civilnog društva, medija, svih koji žele sudjelovati o tome kako europski projekt može biti bliže građanima, kako ga možemo bolje urediti i kako može biti funkcionalniji, svrhovitiji i korisniji. To je okvir budućeg rada naše povjerenice u komisiji Ursule von der Leyen. Von der Leyen ipak je uspjela formirati prvu rodno ravnopravnu komisiju u povijesti Europske unije. Omjer muškaraca i žena u budućoj europskoj vladi je 13:14, dok je predsjednik na odlasku Juncker u svom timu imao samo 9 kolegica. This is the team. Ovo je tim koji će služiti Europi i koji će se zauzeti za naše vrijednosti i svjetske standarde. Želim komisiju koja je odlučna, koja je jasno usredotočena na probleme s kojima se suočavamo i koja nudi odgovore. Želim da to bude uravnotežena, fleksibilna i moderna komisija. Nakon danas objavljenog popisa povjerenika Vijeća Europske unije treba ga odobriti, nakon čega će zastupnici Europskog parlamenta dati svoju suglasnost s cijelim sastavom kolegija povjerenika, a tek potom Europsko vijeće i formalno imenuje novu komisiju u skladu s prethodno definiranim procedurama Lisabonskog ugovora. Komuniciranje s javnošću, točnije građanima, segment je rada gradskih tvrtki koji bi svakako trebao biti među prioritetima. Porazgovarali smo sa zaposlenicima gradskih tvrtki koji su zaposleni baš na tom radnom mjestu te provjerili je li gradska uprava zadovoljna njihovim radom. Samo dvije gradske tvrtke imaju osobe zaposlene na radnim mjestima za odnose s javnostima, potvrdili su nam iz gradske uprave. To su odnedavno tvrtka javno poduzeće za prijevoz putnika Libertas i odranije tvrtka Vodovod.
Za komunikaciju je u vodovodu već više od 2 godine zadužen Tihomir Matić, zaposlen na radnom mjestu voditelja odnosa s javnošću, dok je od početka rujna u Libertasu Tonik Šakrljević, zaposlen kao samostalni referent za informiranje. Obojica su diplomirani novinari s dugogodišnjim iskustvom. Unutar strukture same tvrtke nije predviđeno mjesto ili funkcija koja bi se zvala glasnogovornik, pa je to zapravo po trenutnoj sistematizaciji samo drugačiji naziv za isto radno mjesto. Moji osnovni zadaci su analiza rada vodovoda u medijima, analiza naših objava, stvaranje priopćenja, stvaranje novih sadržaja, vođenje konferencije za medije, organiziranje konferencije za medije, savjetovanje uprave, izrada nekakvog općenitog plana aktivnosti. Kolegama iz gradskih tvrtki glasnogovornica grada je zadovoljna, te ističe potreba za njihovim radnim mjestom je opravdana, jer su to tvrtke koje, obzirom na djelatnosti koje obavljaju, one koje su s građanima najviše u doticaju. To su tvrtke koje dosta rade s javnosti, njihove usluge nekako na dnevnoj bazi imaju veze sa građanima i zato je bitno i da imaju ljude koji će to komunicirati. I evo, kolega jedan je tek nedavno počeo, ali sigurna sam da će on to odrađivati odlično, a drugi kolega isto tako ima i višegodišnje iskustvo i sigurna sam da i on to radi sukladno struci. I Grljević i Matić ističu kako je potreba za komunikacijom u tvrtkama u kojima rade velika, te kako bi prema njihovim mišljenjima sve gradske ustanove i tvrtke trebale zaposliti stručni kadar obrazovan i iskusan u segmentu komunikacije sa svim javnostima. Puno je tvrtki u vlasništvu grada koje nemaju glasnogovornika. Mislim da bi svi što prije trebali naći neku osobu adekvatnu koja bi njihovu tvrtku predstavljala vani, a mislim da bi to odgovaralo i sveučilištu koje proizvodi takav kadar. Javno zaslužuje znati. Ako gledamo kako je najbolje informirati, zato je potrebno imati obučene ljude. Jednako kao i za posao novinara ili posao suca ili bankara, ne možemo uzeti bilo koga i reći da ćeš ti posao taj raditi. Mislim da je neophodno da na takvim radnim mjestima postoje ljudi koji su se zato školovali, koji su zato stručni, koji vole i žele raditi takvu posao. Čisto usporedbe radi, jedna od briga osobe na ovakvoj funkciji je i briga o službenim stranicama. Zadnja objava na onoj Libertasovoj je od 6. rujna, a riječ je o novom redu vožnje, dok je zadnja vijest koju je vodovod objavio ona o izgradnji vodovodne mreže u Dračevu selu od 23. kolovoza. Nikolina Trojić jednoglasno je izabrana za novu predsjednicu Županijske komore Dubrovnik. Odlučeno je na danas održanoj sjednici Gospodarskog vijeća. Trojić stupa na dužnost 1. studenog, a na toj će poziciji zamijeniti dosadašnju predsjednicu Terezinu Orlić. Nova čelnica Županijske komore posljednjih je 5 godina vršila dužnost direktorice spomenute komore, a inače je magistra znanosti području ekonomije. Dakle, ono što mogu očekivati zasigurno je jedan kontinuitet rada sa članicama, uvijek na usluzi, uvijek tu za njih. Ono što smo i danas istaknuli, kako smo i do sada radili na način da smo u komori uvijek pokušali naći način kako se nešto može napraviti, a ne opravdanje zašto se nešto ne može napraviti, tako da će taj princip vrijediti i dalje. Ono što će posebno obilježiti moj mandat, već sad mogu znati, je digitalna transformacija. Riječ je o jednom procesu koji je zahvatio cijelu Hrvatsku gospodarsku komoru, a ja ću svakako inzistirati da mi tu u Dubrovniku prednjačimo u tom dijelu, pogotovo što smo naslonjeni na sektor turizma. Biste li rekli da ste dosta naučili od dosadašnje predsjednice? Pa ne samo da sam dosta naučila, može se reći da je ona mene zapravo poslovno i odgojila, jeli, svih ovih 14 godina mog rada u komori uz bok Terezinin. I ono što bih ja posebno istaknula, da sam uvijek bila prepuna nekih ideja, često su te ideje bile onako malo na rubu, jeli, Terezina je uvijek spremno rekla da može, ono, idemo to realizirati, i nekom mladom čovjeku to jako puno znači. Danas je krenuo novi krug prijava za subvencionirane stambene kredite i trajat će 3 tjedna. A sudeći prema interesu, zaočekivati je da će poticaji vlade biti iskorišteni maksimalno. Do sada je, zahvaljujući subvencioniranim stambenim kreditima, više od 5000 mladih obitelji riješilo svoje stambeno pitanje. Te obitelji sada imaju svoj dom u Hrvatskoj, a u njima je prema podacima ministarstva rođeno više od 700 djece. U prošloj godini broj zahtjeva građana porastao je za gotovo 30%, a ove godine očekuje se još veći interes. Rješavanje stambenog pitanja je jedan od preduvjeta da svoju budućnost gradite u Hrvatskoj. To je moj cilj. Želim da ostanete u svojoj zemlji, da živite i da se razvijate ovdje i da svojim doprinosom razvijate Hrvatsku.
Ministarstvo subvencionira stambeni kredit do najviše 1.500 eura po metru kvadratnom, to jest do najvišeg iznosa kredita od 100.000 eura. Rok otplate tog kredita ne smije biti kraći od 15 godina, a ako iznos kredita veći, ministarstvo ne subvencionira tu razliku. Obzirom da Dubrovnik spada među najrazvijenije gradove Hrvatske, iznos subvencije za naš grad je najniži i iznosi 30%. Pridružite se i vi tisućama mladih koji su iskoristili subvencije na stambene kredite i donijeli važnu odluku. Ostajem tu i gradim svoj dom. Te tisuće za mene nisu samo brojke. To su mladi ljudi poput vas. To su mlade obitelji u kojima se čuje dječji smijeh. To je budućnost Hrvatske. Kako bi sudjelovali u budućnosti kroz ovu vladinu mjeru, morate imati prebivalište na području Hrvatske, ne smijete biti stariji od 45 godina, te morate biti kreditno sposobni. Ne smijete imati u vlasništvu stan ili kuću, to jest možete ih imati ako ih prodajete radi kupnje većeg stana, odnosno kuće. Prema posljednjim istraživanjima cijena kvadrata na tržištu nekretnina, u Dubrovniku je prosječna cijena kvadrata stana iznosila 3.890 eura, što je ujedno i najviše u Hrvatskoj, te je u samo 12 mjeseci zabilježila skok od gotovo 11%. U subvenciju ministarstva od 1.500 eura po kvadratu, u Dubrovniku ne možete za taj iznos kupiti niti trećinu jednog kvadrata. No ipak, ako želite iskoristiti ovu mjeru, do kredita možete na sljedeći način. Pronađete željenu nekretninu, javite se u banku radi izrade procjene vrijednosti nekretnine te informacije o potrebnoj dokumentaciji za procjenu kreditne sposobnosti. Predate ispunjen zahtjev za kredit u banku, a ako banka kredit odobri, šalje ga APN-u na odobrenje. U slučaju da ga odobri i APN, vi potpisujete ugovor u banci te vam slijedi isplata. Prijave koje započinju danas trajat će 3 tjedna, a sudeći prema interesu zaočekivati je da će i ovaj krug subvencija biti iskorišten maksimalno. Ove godine odabrano je ukupno 12 kreditnih institucija koje su ponudile kamate od 2,19 do 3,75%. S obzirom na izuzetno uspješan krug subvencioniranja prošle godine i ishod ove godine, ministarstvo mjeru subvencioniranja stambenih kredita planira i u idućoj godini, a pozivi će biti otvoreni u ožujku i u rujnu. 7 dugih godina općina Konavle, no ponajviše konavoska dječica čekali su trenutak kada će konačno doći do dogovora. Dogovora koji će rezultirati gradnjom prijeko potrebne nove školske zgrade, ali i drugih objekata. To se konačno i dogodilo. I sada su na redu samo slatke muke radovi i još malo, samo još malo strpljivosti. Velika prekretnica napravljena je na sjednici vlade održanoj prošloga tjedna kada je donesenom odlukom čestica na Rajkovom dolu veličine 18.000 metara četvornih darovana za izgradnju osnovne škole Cavtat. Dugo je trajalo dogovaranje diobe koja je prethodila ovoj odluci, a sve je pratio i mukotrpan rad. Zadovoljstvo nije krio načelnik općine Konavle Božo Lasić. To je jedna ključna stvar za Cavtat i općinu Konavle, jer sami znate u kakvom je stanju sadašnja škola, osnovna škola u Cavtatu. Mi smo bili uporni, 7 godina je to trajalo i evo hvala Bogu napokon se to dogodilo. Nakon prijeko potrebnih razrješavanja imovinsko-pravnih odnosa slijedi projekt. Mi već smo dobrano zašli u projekt izgradnje osnovne škole. Dakle, nadam se do 1. i 2. mjeseca iduće godine dobivanje građevinske dozvole, a odmah nakon toga gradnja škole do barem konca natječaja, konca iduće godine, a možda i prije. Ali evo, to je, da budem optimističan, nadam se da će to biti prije. Neizdrživo stanje infrastrukture u osnovnoj školi Cavtat već neko vrijeme je pod oznakom crveno ili, kako načelnik ističe, gori nam pod nogama, jer montažnoj zgradi koja datira još iz 1980. itekako je istekao rok. Doduše, bila je i alternativa koja se odnosila na mogućnost gradnje na starom mjestu, no ovako je puno bolje, a nije u pitanju ni samo škola. Vrtić će se graditi na starom mjestu i vrtić nije u dobrom stanju i ostaće dovoljno prostora za vrtić i parking i sve ono što slijedi, isto tako za osnovnu školu, dvoranu i parking. I mislim da je ovo rješenje puno bolje, čekalo se nešto malo duže, više godina, ali evo, čekali, kažem, dočekali napokon. Projekt se radi u suradnji s Ministarstvom znanosti i obrazovanja Dubrovačko-neretvanskom županijom i osnovnom školom Cavtat. Nova školska zgrada gradit će se po svim standardima koji se trebaju ispoštovati i moći će primiti oko 600-700 učenika.
gledat ćemo da to, da maksimalno to bude onako kako treba, odnosno moramo imati jednu stvar u vidu da je Cavtat, odnosno Zvekovica, Obod su naselja koja su u rastu, koja se razvijaju, sve više ljudi koji dolaze sa strane, koji grade kuće ovdje i stanove i moramo misliti što će to biti u budućnosti. Dakle, moraju biti nešto kapaciteti veći nego što su sad danas. O situaciji u osnovnoj školi Cavtat uvjerili smo se davnih dana. Nastava se i dalje kontinuirano odvija, iako ni u kom segmentu i ni u čemu ne odgovara propisanim minimalnim uvjetima za bezbrižan i siguran boravak u njoj. Početak radova na novoj školskoj zgradi, čija se vrijednost procjenjuje na otprilike 40 milijuna kuna, sada je jako blizu, baš kao i potvrda da je najljepše školsko doba, koje će za učenike Konavala vrlo brzo postati stvarnost. Lijepa je ovo vijest za početak nove školske godine. S ciljem zaštite javnog prostora i prevencije zlouporabe iznimno vrijednog područja, park Pile zaključavat će se u večernjim satima. Više u prilogu koji slijedi. U sklopu projekta Poštujmo grad uvedena je odluka kojom se park Pile zaključava i to u zimskom razdoblju od 21 do 7 sati te u ljetnom od 22 do 6 sati ujutro. Sad čuda se uveče događa i po parku i izmeti i mokrača i sve koliko, mislim i kušci razno razni i sva što rade po parku i to ujutro ne li čini nešto. Da čovjek koji prođe, on nije mu pravo. Pa mislim da je to dobra ideja za ovaj grad, jer svakojaki ljudi dolaze dole, čine štetu i psi i mačke čine nekad nezgodne stvari. I mislim da je to pametna ideja, da bude neki nadzor, jer ipak je to jedini park i za djecu našu da se igraju i tako da. U jutarnjim satima park će otključavati djelatnici čistoće, a navečer zaključavati gradski komunalni redari. Na zatvaranje parka tijekom noći potaklo nas je to što se u tom prostoru stalno događaju devastacije, što klupa, što dječjih sprava za igranje, a isto tako ti noćni posjetitelji ostavljaju park u onako dosta lošem stanju i bude tu i razbijenih boca, pića i evo da ne idem u detalje, u svakom slučaju jedna nelijepa slika za mališane koji ujutro dođu igrati se u taj park. To je dakle bio osnovni povod da bi se park zaštitio i spriječila njegova devastacija. Kako bi se održala visoka razina komunalnog reda, radi se i na održavanju ostalih gradskih parkova, poput onog Luja Šoletića i grada Bad Homburga. A ono što je novost, da će se i tamo postaviti jedna mala tabla s obavijesti koje je to ponašanje prikladno za park. Nažalost, ljude je očito potrebno stalno podsjećati kako se ponašati u javnom prostoru. Primorani smo to napraviti jer vidimo da posljedice svakodnevno vidimo i devastacija i uništeni prostor i evo to je razlog zbog čega se parkovi zatvaraju i zbog čega se stavljaju ove obavijesti. Eto, ne bili ste posjetitelji malo ipak osvijestili kako se trebaju ponašati u javnom prostoru. Svrha cijelog ovog projekta je zaštita zelenih površina, sprava, klupa i ostalih elemenata kako bi parkovi bili što ljepši i uredniji. Ekskluzivno doznajemo, u Dubrovniku bi dogodine trebala s radom početi muzička akademija. U minutama pred nama donosimo razgovor s ravnateljem umjetničke škole Luke Srkočevića. Glazbena nadarenost dubrovačkog podneblja potvrđuje se stoljećima, a iz grada podnosrđa svijetom se pronijelo pregršt nota glazbenika, umjetnika koji su ovaj grad stavili visoko na glazbenu ljestvicu. Umjetnička škola Luke Srkočevića ove godine bilježi 90 godina postojanja i djelovanja, a lijepa vijest kao da je kruna dugogodišnjeg rada. Naime, krajem prošle godine krenuli su pregovori sa Muzičkom akademijom u Zagrebu, nastavljaju se ove jeseni, kako bi se podružnica visoke akademske ustanove u što kraćem roku otvorila u Dubrovniku. To bi bio jako dobar jedan potez da zadržimo kadrove u Dubrovniku, osobito zato što su profesori klavira trenutno vrlo traženi na teritoriju Republike Hrvatske. U ovaj projekt koji bi Dubrovniku puno donio, uključit će se očekivano i sveučilište u Dubrovniku. Kompletna nastava i organizacija nastave se bazirala na Muzičkoj akademiji Zagreba, mi bili područno odjeljenje. Oni bi izabrali kadar, oni za onaj
za koju bi garantirali da će stvar ići. Naš je zadatak da vidimo, da osiguramo prostor, što sam već donekle mislim da smo odradili, jer smo kupili jedan novi klavir u jednoj sobi na drugom katu. Tako da sad su gore dva klavira, novi ovaj prethodni, koji su jednostavno iznivelirani da se može na njima odvijati nastava u jednom kvalitativnom smislu za muzičku akademiju. I moramo u dvoranu kupiti novi koncertni klavir, to ćemo vidjeti kako će stvar ići financijska. Sve profesore odabirat će Muzička akademija u Zagrebu, dok će Umjetnička škola Luke Srkočevića ponuditi ono što već ima u svom programu. Teoriju muzike, zbor i ostale predmete pohađat će u okviru srednje škole. Orkestar isto tako, jer orkestar ima isto tako u srednjoj školi. Tako da će se oni priključiti tim predmetima u okviru srednje škole. Ostalo što je sama akademija, organizirat će se iz pravca Muzičke akademije. Ono što su opći predmeti, to ćemo organizirati na Dubrovačkom sveučilištu. Dakle, napravit ćemo jedan ugovor sa tri strane i mislim da bi, moja je želja da što prije krene, i evo ja se nadam sljedeće školske godine. Trenutačno je na prvom mjestu klavir, no razmišlja se i o gudačkom odjelu, violini i violončelu. To su dva različita odjela, jer ovdje violina i violončelo bi trebali ići, recimo, primjera radi na orkestar, a klavir ide na zbor. Ali i za jedno i za drugo odjeljenje mi imamo apsolutno uvjete. Ovakav angažman znači će 24-satnu aktivnost, no Begić je uvjeren kako će puno mladih biti zainteresirano za nastavak školovanja u gradu, a očekuju i priljev studenata sa strane. Za sada će za svaku godinu upisivati po jednog do dva studenta, kako za klavir, tako i za druge predviđene instrumente. Muzička akademija u Zagrebu dala je zeleno svjetlo i Dubrovnik bi sljedeće godine mogao biti dijelom jedne lijepe glazbene priče. Centar za poduzetništvo provodi projekt Novim znanjem do uspjeha, u sklopu kojeg će se održati i poduzetnička čakula. O čemu je riječ, doznajte u kratkome informativnom bloku vijesti. Gradu Dubrovniku odobrena su bespovratna sredstva u maksimalnom iznosu od skoro 2 milijuna i 400.000 kuna iz programa sufinanciranja provedbe europskih projekata na regionalnoj i lokalnoj razini za ovu godinu Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije Republike Hrvatske. Sredstva su namijenjena projektu energetske obnove zgrade osnovne škole Ivana Gundulića, koji je u fazi izvođenja. Podsjetimo, projekt je vrijedan nešto manje od 8 milijuna kuna, a grad Dubrovnik je još prošle godine osigurao bespovratna sredstva nešto manje od 2 milijuna i 700.000 kuna, a ovom odlukom grad Dubrovnik je dodatno smanjio sudjelovanje u projektu proračunskim sredstvima, te se udio sufinanciranja bespovratnim sredstvima europskih fondova popeo do 70% ukupno prihvatljivih troškova investicije. Novim znanjem do uspjeha projekt je koji provodi Centar za poduzetništvo, u sklopu kojeg se organizira poduzetnička čakula, događaj kojim će se približiti aktualne teme iz poduzetništva vezane za pravne aspekte poslovanja, komunikacijske vještine i kanale komunikacija, te razradu projektnih ideja i povlačenja bespovratnih sredstava. Poduzetnička čakula održat će se 12. rujna, a osim savjetodavne i stručne podrške, svrha ovog događaja je i razmjena informacija, znanja i iskustava, kao i međusobna motivacija i inspiracija. U tjednu za nama na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je 28 prometnih nesreća. 4 osobe su teže, a 11 ih je lakše ozlijeđeno. Materijalna šteta zabilježena je u 13 prometnih nesreća. I dalje je visoki broj počinjenih prometnih prekršaja, pa su policijski službenici, provodeći mjere kontrole prometa, poduzeli čak 1085 represivnih mjera prema počiniteljima. 753 osobe sankcionirane su zbog prekoračenja dopuštene brzine kretanja, 9 zbog vožnje u alkoholiziranom stanju, a 27 osoba sankcionirano je zbog nepropisne uporabe mobitela tijekom vožnje. U sklopu Međunarodnog glazbenog festivala Dubrovniku pozno ljeto, koji je u organizaciji Dubrovačkog simfonijskog orkestra, večeras će u Atriju Kneževa dvora recital održati ukrajinski violinist Aleksej Semenenko i ruska pijanistica Ina Firsova. Početak koncerta je u 21 sat. Na programu Dubrovačke televizije sutra od 17 sati ne propustite pogledati dokumentarni serijal Grad građanima, građani gradu, dok od 22 sata možete biti uz filmsko ljeto i igrani film Srce kuca za osvetu. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.
Dragi gledatelji, stigli smo i do sportskih minuta našeg dnevnika u koje će nas uvesti vaš i naš Davor Lopin. Davore, dobar dan, što si danas pripremio za naše gledatelje? Dobar dan, Pasko, i tebi također, ali i svim gledateljima. Danas izdvajamo uspjeh nogometaša Goška, a donosimo i najavu revijalne vaterpolske utakmice između Cavtata i Juga. Detaljnije u nastavku dnevnika. Nogometni klub Goško Dubrovnik upisao je prvu pobjedu ove sezone u trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi skupina Jug. Na Lapackom stadionu momčad Milana Petrovića slavila je rezultatom 2-1 protiv nogometnog kluba Zadar. Ukupno 11 utakmica u nizu dubrovački nogometaši ostali su neporaženi. Nakon uvodnog boda na gostovanju kod Uskoka, Gošk Dubrovnik je na krilima mladog Antonija Smrdelja u 93. minuti stigao do velikog preokreta i pobjede protiv nogometnog kluba Zadar. Ispalo da sad dobio taj pogodak, ali to je zasluga cijele momčad jer naporno radimo, treniramo i svi dajemo 100%, tako da evo, ovaj put sad skoči u prvi plan, ali naravno, svi smo zaslužni za to. Roko Nakić doveo je Zadar u vodstvo u 68. minuti, a Goško Dubrovnik je u 89. stigao do izjednačenja preko Bruna Prelasa. Ulogu kapetana i u ovoj utakmici imao je vratar Dalibor Kristić, koji nije krio oduševljenje osvojenim bodovima. Svojan odlična utakmica i puna tempa i sve. I dobro smo odigrali i mi i oni. I ne bi bilo nezasluženo ni da su oni uzeli nešto, naravno, ali mislim da smo mi ipak malo više zaslužili tu pobjedu, što se na kraju pokazalo. Izvukli smo se u zadnjim minutama, dva kasna zgoditka i evo, presretni smo, naravno. Goško Dubrovnik je u prvom kolu gostovao kod Uskoka i bez nekolicine igrača vodio 2-0, a da bi se na kraju vratio s bodom odigravši 2-2. U Klisu je uvijek teško gostovanje i odlično smo to odradili. Bio sam gore, gledao sam utakmicu, bili smo jako dobri i čvrsti. Na kraju smo, dobro, ostaje malo žal što nismo uzeli sva tri boda nakon vodstva 2-0, ali zadovoljni smo s bodom, nije to toliko loše. U subotu Goško Dubrovnik igra županijski derbi protiv Neretvanca u Opuzanu. To će biti jedna teška utakmica, idemo u goste dobrom protivniku, ali nadamo se da možemo se vratiti s bodom ili bodovima. Dobro smo krenuli i nadamo se nastavku ovog pozitivnog niza od 11 utakmica bez poraza koji se proteže od prošle sezone. Ako je suditi prema dosadašnjim rezultatima, nema sumnje kako će momčad trenera Milana Petrovića i nakon trećeg kola ostati u samom vrhu poretka treće nogometne lige skupina Jug. U sportskom bloku izdvajamo rezultate treće bočarske lige, ali i revijalnu vaterpolsku utakmicu između Cavtata i Juga. Više sportskih vijesti pogledajte u sljedećim minutama. Odigrane su utakmice drugog kola treće bočarske lige skupina Dubrovnik-Neretva. U ovom kolu gosti su uspjeli uzeti samo jedan bod i to je uspjelo Gornjoj Vrućici, koja je odigrala 12-12 protiv Slivnog. Rijeka Slaven, Prud i Torcida Osojnik bili su uvjerljivi domaćini i osvojili 3 boda. Ljestvicu predvode Prud i Slaven, dok su na začelju Hvidra Gromača i Ploče bez boda. Treće kolo igra se u nedjelju 15. rujna od 16 sati. U županijskoj ligi skupina Dubrovnik 3 boda na otvaranju prvenstva upisali su Komola Combla, Hidroelektrana, Bosanka ali i Montovjerna, koja je s mladim snagama iznenadila Strijelac. Drugo kolo na rasporedu je u nedjelju 15. rujna od 16 sati. MMA Fight Club Gladiator Dubrovnik organizira upis za nove članove. Treninzi počinju u srijedu 11. rujna u dvorani na adresi doktora Roka Mišetića 2. Šport, samoobrana i edukacija, rekreacija i antistres, socijalizacija i životno usmjerenje. Smjernica su rada i aktivnosti stručnog stožera MMA Fight Cluba Gladiator Dubrovnik. Obrazovani, educirani i diplomirani treneri pomoći će novim članovima učenju borilačkih vještina i svojim savjetima doprinijeti boljem fizičkom i psihičkom stanju. Više informacija svi zainteresirani mogu dobiti na društvenim mrežama MMA Fight Cluba Gladiator. U Cavtatu se večeras igra revijalna utakmica između vaterpolskog kluba Cavtat i vaterpolskog kluba Jug. Cavtačan iz redova Juga nastupit će za momčad iz koji su potekli, te će nakon dugo godina staviti kapicu koja ih je uvela u svijet vaterpola. Utakmica između Cavtata i Juga igra se od 19 sati. Veslački klub Neptun predao je na ishođenje dozvole za rekonstrukciju prostorija za trening sukladno strategiji sporta grada Dubrovnika. Iz Neptuna očekuju kako će nadležni upravni odjel kroz mjesec dana izdati pozitivno rješenje kako bi Veslački klub Neptun mogao dobiti bolje uvjete za rad nakon 50 godina.
Početak radova, ako sve bude u redu sa dokumentacijom, trebao bi biti krajem ove godine. Za danas toliko od sporta. Do sutra, lijepi pozdrav! A kakvo nas vrijeme očekuje sutra i u ostatku tjedna donosimo u vremenskoj prognozi. Sutra će biti djelomice na sjevernom Jadranu i pretežno sunčano. Ujutro u unutrašnjosti mjestimice magla u Dalmaciji, osobito na krajnjem jugu. Uz promjenljivu na oblaku lokalno može pasti malo kiše ili pljusak. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, na Jadranu ujutro slaba do umjerena bura, podnove lebita ponegdje i jaka, a danju sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka od 8 do 13, na Jadranu između 16 i 21, najviša dnevna većinom od 22 do 26, a duže obale i na otocima od 26 do 30 Celzijevih stupnjeva. Sutra će u našoj županiji prevladavati malo oblačno, danju sunčano, puhaće slaba bura, a temperatura zraka kretaće se oko 27 Celzijevih stupnjeva. U moru je 25. I u gradu će biti slični vremenski uvjeti, puhaće slaba bura uz temperaturu zraka koja će se kretati od jutarnjih 20 do najviših dnevnih 27 Celzijevih stupnjeva. Vremenske prilike će se poboljšavati prema kraju tjedna i bit će više sunčanih razdoblja. Bura će jačati, a temperatura zraka kretat će se oko 27 Celzijevih stupnjeva. Uz povoljne biometeorološke prilike, stabilnije vrijeme i više sunca, većina ljudi će se osjećati ugodnije i biti boljeg raspoloženja. Tegobe kod osjetljivijih osoba tijekom dana bit će slabije izražene. S dolaskom noći opća slika će se djelimično pokvariti pod utjecajem nadolazećeg pogoršanja. Hvala vam što ste i danas bili uz Dnevnik Dubrovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program, a večeras od 20 sati pogledajte novo izdanje emisije Točka gledišta u kojoj je glavna tema vršnjačko nasilje. Želimo vam ugodan ostatak dana.